Margit Cetinić, Davor Mojaš i Patricija Švaljek dobitnici su ovogodišnje nagrade grada Dubrovnika. Gospođa Patricija Švaljek dugogodišnja je volonterka i osoba koja se borila za prava osoba s invaliditetom u gradu Dubrovniku. Njezin rad u tom smjeru traje još od 2004. godine. Gospodin Davor Mojaš, dugogodišnji kulturni djelatnik ovoga grada, snivač teatra Lero, gospođa Margita Cetinić, dugogodišnja dirigentica zbora i voditeljica katedralnog zbora Župe Velike Gospe. Iako je bila jedna od najkraćih sjednica ikad, vijećnici su se uspjeli sukobiti. Tema je izbor članova povjerenstva za pripremu i provedbu obilježavanja dana grada Dubrovnika. Nema gradonačelnika, nema gradskog vijeća, pa nema ni večere od kandelore, pa nema ni ovog ni ovog. Zašto? To nije potrebno. Ne trebamo na tome ni stjeca, ni pluseve, ni minuse. Povjerenik nije gradonačelnik. Nemojmo to brkati jedno sa drugim. Ako mislite da jest, a onda predložite izmjene i dopune zakona o gradu Dubrovniku, u kome grad Dubrovnik neće imati niti gradonačelnika, niti gradsko vijeće, imat će povjerenik. Na zadovoljstvo gradonačelnika i vijećnika usvojena je odluka o naplati koncesije na žičaru Excel za nekretninama. Osim iznosa koncesije 15% na cijenu svake karte nakon plaćanja PDV-a, stavili smo da Dubrovčani imaju posebne pogodnosti, stavili smo da stanovnici Bosanke imaju posebne pogodnosti, ali stavili smo i dogovor koji je vrijedio između Excel za nekretnine, gradonačelnika i predstavnika Ministarstva prometa da se počne plaćati od 8. srpnja 2015. godine. Jednoglasno je usvojen prijedlog odluke, što znači da je sada sve na koncesionaru. Očekujemo od tvrtke Excel za nekretnine da ne pravi probleme. Naime, oni su podstanari u ovome gradu, mi ih podržavamo u njihovim investicijama, u njihovim projektima koji rade, ali očekujemo da potpišu ovaj ugovor i da nastavu uredno plaćati svoje obveze, ali naravno i da se držu riječi. Gradsko vijeće je 27. sjednicom službeno završilo svoj mandat. Dolazak povjerenika koji preuzima dužnosti i gradonačelnika i vijeća očekuje se za nekoliko dana.